Općina Kiseljak već 12 godina u Mađarskoj ima prijateljsku općinu Koljnov, no uskoro bi mogla dobiti i još koju. Kako produbiti dobre prijateljske odnose između dvije države kad su u pitanju lokalne zajednice? Razgovarali su u Kiseljaku načelnik općine Mladen Mišurić-Ramljak i veleposlanik Mađarske u našoj zemlji Kristijan Posa. Osim suradnje u oblasti kulture i sporta, akcent je stavljen na gospodarstvo. Ja mislim da ćemo nastaviti našu saradnju i da ćemo uskoro imati takve momente koje možemo naravno naznačiti i kazati i medijama da kako ćemo ovu našu lepu priču da nastavimo. Što biti neka gospodarska suradnja? Naravno, gospodarska suradnja, kao što sam rekao, je veoma važan aspekt ove naše suradnje i tu radimo punom parom inače. Razgovarali smo o mogućnostima prije svega gospodarskoj suradnji, jer od gospodarstva sve počinje, tako da možete onda planirati kulturnu i sportsku i svaku drugu ovoga suradnju. Tu postoje određene mogućnosti, ali evo vrijeme koje je nama pred nama iskoristimo na najbolji mogući način da evo i ovu današnju posjetu pretvorimo još dublju suradnju između općine Kiseljak i neke od lokalnih zajednica u Republici Mađarskoj. Republika Mađarska, evo, ako ima prigode za investicije na području općine Kiseljak, da i to ponudimo kao jednu od mogućnosti ovoga suradnje. Predsjednica Federacije BiH Lidija Bradara izrazila je zadovoljstvo što s partnerima koji su nam prijatelji na europskom putu imamo dobru suradnju koja će se nastaviti. I da je ovo dokaz koliko je važno da zemlje koje su prijatelji Bosne i Hercegovine na njenom europskom putu se uvjere da i u Bosni i Hercegovini žive lokalne zajednice koje su spremne i za Europsku uniju, koje su dio već te naše europske priče, i da u svakom slučaju ono što nas povezuje i kultura i šport, ali ono što najvažnije da pokušamo kroz razne investicije, kroz razvoj gospodarstva, kroz to gospodarsko umrežavanje i uvezivanje da napravimo pozitivne pomake u Bosni i Hercegovini. Mađarski veleposlanik imao je priliku detaljnije se upoznati s općinom Kiseljak. Zajedno s domaćinom posjetio je bitnije ustanove od kojih su neke u izgradnji.